ako pokušavaš promijeniti sve ljude, to je borba protiv vjetrenjača. Ali ako odlučiš biti stabilnija i svjesnija verzija sebe, to je realno izvedivo. I evo nešto važno. Kolektiv je mreža pojedinaca i svaki pojedinac koji postane stabilniji i odgovorniji, manje vođen egom, mijenja ton mreže. Ne dramatično, ne revolucionarno, ali realno. Glupo je očekivati linearan napredak, jer povijest nam pokazuje da napredak dolazi u valovima. Rast, pa zloupotreba, pa kriza, pa korekcija, pa tek onda novi rast. Nije cilj savršen kolektiv. Cilj je otporniji kolektiv.